Koji je postupak za PCR te za humani imunodeficijencijski virus? Laboratorij može analizirati biološki uzorak za tragove virusa humane imunodeficijencije, virus humane imunodeficijencije, primjenom PCR testa na virus humane imunodeficijencije. PCR stoji za lančanu reakciju polimeraze, tehniku koju laboratorijski analitičar koristi za identifikaciju bilo kojeg traga virusa netko tko se želi podvrgnuti pcr testu humanog virusa imunodeficijencije obično posjećuje medicinskog stručnjaka koji uzima uzorak ili može odlučiti uzeti uzorak kod kuće i poslati ga u laboratorij jednom kada se osoba zarazi virusom humane imunodeficijencije iako takve moguće methode prijenosa kao što su nezaštićeni spolni odnosi zajedničke igle ili kontaminirane transfuzije krvi, viruse umnožava. PCR test humane imunodeficijencije može odrediti virusne čestice kod ljudi koji su bili izloženi tek dva tjedna prije testa. To je u suprotnosti s jeftinijim testovima kao što su testovi antitijela, koji mogu zahtijevati mjeseci infektivnog rasta kako bi se dobio pozitivan rezultat. Krv je primarni uzorak za PCR test humanog imunodeficijencijskog virusa. U mnogim razvijenim zemljama donacije krvi prolaze kroz screening na ovaj način. Novorođenčad majki s virusom humane imunodeficijencije također zahtijevaju PCR test humane imunodeficijencije umjesto jedne od drugih mogućnosti testiranja, budući da bebe zadržavaju majčinska antitijela protiv humane imunodeficijencije neko vrijeme nakon rođenja. Odrasla osoba koja se želi odlučiti za ovaj test često mora posjetiti kliniku ili liječnički ured gdje liječnik izvlači bočice krvi za test. Druga alternativa može biti upotreba kompleta za uzorkovanje kod kuće, gdje netko može staviti krv iz prsta na karticu za uzorak, a zatim je poslati poštom laboratoriju za ispitivanje. Kada laboratorij primi uzorak, stavlja dio krvi u stroj za centrifugiranje, a ovaj stroj vrti uzorak velikom brzinom brzina razdvaja i uzora krvnih stanica u slojeve, ovisno o veličini i težini. Tada analitičar može ukloniti sloj specifičnih krvnih stanica koje želi testirati na virusne čestice. Analitičar dodaje kemikalije u stanice kako bi ih razbio i oslobodio genetski materijal iznutra. Ovaj genetski materijal može uključivati virus virusa humane imunodeficijencije, jer živi i replicira unutar stanica domaćina. On ili ona zatim dodaje genetski materijal u mješavinu tvari. Te substance mogu prepoznati dio genetskog materijala virusa, izrezati ovaj dio materijala i kopirati dijelove iznova i iznova. Općenito, te substance također nenamjerno prepoznaju i druge dijelove genetskog lanca virusa, te tako stvaraju mnogo komada različitih veličina, od kojih je samo jedan dio interesa. Oprema koja se naziva PCR stroj osigurava toplo mjesto za rad ovih tvari, što pomaže ubrezati replikaciju komada. Nakon što PCR stroj završi svoj ciklus, analitičar uklanja uzorak on ili ona ga zatim prolazi kroz zagarozni gel pod električnom strujom. To dijeli genetski materijal na duljinu. Analitičar zna koliko dugo će identificirani dio genetskog materijala virusa, u usporedbi s drugim potencijalnim duljinama, omogućiti otkrivanje virusa u izvornom uzorku krvi.